Kakav savršen crtež robota sam dobio. Kako bi ga ocijenio? Nevjerojatno. Wow, što se događa? Moj crtež je stigao! Oživjelo je. Prvi put vidim nešto ovakvo. Bok, ja sam Vali, robusni. Wow, Miley, pogledaj. Ovo je robot Wally. Natjecat ćeš se u izazovu. Oh, tako slatko. Hvala ti, Wally. Krenimo. Pa, vrijeme je... Za početak crtanja krenimo s ovim slatkim psićem. Moraš ga učiniti uvjerljivim. I jedna životinja. Kakva ljepotica! Jedva čekam početi crtati. Uzimamo markere u ruke. To je lako. Pogledaj taj lijepi nos, slatke male uši. Moram razmisliti. Ideja. Skenirat ću parametre psa, a sada ćemo napraviti savršen crtež. Idemo. Trebaju mi dodatne ruke za najcool crtež. Izgleda super. Stop! Molly, tvoj crtež je savršen. Učitelju, spreman sam. Definitivno ga neću učiniti boljim. Moramo smisliti nešto. Moj psić je sladak, ali nije savršen. Ali imam ideju. Pogledaj! Napravit ću ovog psića! Nema papira! To je kreativno. Impresivno! Miley, tvoja papirna rukotvorina izgleda kao pseća glava. Wow, nije loše. Vrijeme je da zvuk. pokažete svoje Nije fora. kreacije. Miley! To je slatko! Ali, Todd, To nije ono koji što si sam ti trebala. gad? Prekini uzimati Fakat. psa. Wally? Wow, to je zeleni tramvaj. Definitivno pobjeđuješ. Štene je tvoje. Je li to bilo gore? Hura! Ti si tako slatka. Pahuljasta kuglica. Hej, kamo ideš? Moja električna ljubav nije dovoljna za njega. Robot Wally je uzrujan. Dobra ideja. Daću ti robota psića. Wow, to je tako super. Zvaću te Riki. Igrat ćemo se zajedno. Hvala ti. Što igraš? Vau, ovo je super nova multidimenzionalna igra s mačevima. Što da radim? Baka, niti ne pokušavaj. Pobjedit ću te. Ja ću srediti ove krafne brže. Ja sam kuhar. Nećeš uspjeti. Wow, baka definitivno počinje uspjevati. Roxy. O ne. Roxy, to je... Uzbuđen sam da se našalim s bakom, ali Uopće nije fair. O ne! Pravi dvoboj je izbio između Roxy i šefa. Tko će pobjediti? Kako to miriše? Roxy, šef, zar ne znaš? O, šefovo jelo je u plamenu. Ali sada je Roxy pobjedila. Dajemo vam tajnu razinu u Multidew Sword. Kliknite na link, preuzmite, primite dar i igrajte. Pa, napravio sam si... Betty Medvjedica posebno za tebe. Wow, prekrasno je, želim ga za sebe. Već znam što treba učiniti. Sada imam papirne šablone.
bojom da to obojim? Markerima? Ne. Koristit ću svoje sprej boje. Na ovaj način crtež će ispasti mnogo brže i sjajnije. Učiteljica će to sigurno cijeniti. Skoro sam gotov. Idemo dalje. Oh da, svjetlo i predivno. Završio sam. Kako lijepo! Vau, ide ti sjajno! Ali kako da te nadmašim? Moram razmisliti. Medvjed je tako velik i sjajan. Vali, znaš što? Imam sjajnu ideju. Pokazat ću ti odmah. Trebamo veliku četku i ružičastu boju. Pusti da te ukrasim. Bićeš fenomenalan. Usput, nadam se da nemaš ništa protiv. Osjećam se čudno. Zašto sam tako ružičasti cvjetni? Imam li uši? Ja sam tako sladak. Jesi li spremna? Pokaži mi što si napravila. Tvoj crtež nije loš. Lijepo! Oh, Miley, to je bilo sjajno. A nagrada ide tebi. Vau! Molly, pogledaj! Pa, imam novu nagradu! Jastuci u obliku mrkve i jagode. Vrijeme je da počneš. Kliknite ovdje. I sada pogledajte. Pa, skoro sam gotova. Radim brzo i profesionalno. Evo naše mrkve. Prekrasno je. O, i imam jagodu. Čekaj malo, napravit ću to super brzo. I bit će prekrasno. Au, pogledaj to. Volim to. Sada ćemo to obojati. Ne, moja olovka je pukla. Što da radim? Točno! Wally! Naoštri moju olovku. U redu. Možeš staviti olovku tamo gdje ljudi obično imaju uho. Hajdemo pokušati! Vau! Radili? Super! I sada je savršeno! Hvala ti, Wally! Ti si najbolji robot! Hvala ti, Miley. Drago mi je to čuti. Sad mogu dovršiti svoj crtež. O, da, sjajno. Pa, završio sam. Učitelju, pogledaj! Wow! Što imamo ovdje? Savršeno! Tvoji crteži su savršeni. Da, nemoj biti Volim disident. te! Po određenoj cijeni. Super! Dobila sam jagodu. Htjela sam je. Pogledajmo što je unutra. Tu je Zeko. A što sa mnom? Oh, također Zeko. Slatko. Super je da ste oboje dobili nagradu. Pozdrav svima! Znate li da smo izdali novu Multi-Dew Sort igru? Tako je cool. Preuzmite je odmah na Apple i Google trgovini. Igrajmo zajedno.